U Zadru ćemo imati 3 tjedna s temom psihologije. Meni jako draga tema, a vjerujem i mnogima od vas, svakako svih nas se tiče, tako da trebamo dobro iskoristiti to što se kod nas u Zadru događa. A o samom tjednu psihologije razgovarat ćemo sa koordinatoricom Anom Slišković. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala na pozivu u emisiju. Hvala što ste došli. Evo, Ana, inače ste profesorica na Odjelu za psihologiju Sveučilišta u Zadru. Koordinirate tjedan psihologije. Što je to tjedan psihologije? Od kad to uopće? Tjedan psihologije, zapravo ovo je 16. put. Prvi put je bio, dakle, 2008. godine, kada je Hrvatsko psihološko društvo, to je naša krovna psihologijska organizacija, najstarija, slavilo, odnosno obilježavalo 55 godina svog postojanja i nakon toga svake godine u veljači zapravo imamo tjedan psihologije, ove godine dakle 16. put. To je jedna prilika da psiholozi malo izađu iz sa svojih radnih mjesta u zajednicu i promoviraju psihologiju, dakle sa jednom porukom: čuvajmo mentalno zdravlje, unaprijedimo dobrobit pojedinca, društva i slično. Tko sudjeluje ove godine u organizaciji osim samog odjela za psihologiju? Dakle, radi se dakle o tome da je tjedan psihologije ide u cijeloj Hrvatskoj, a ispred Sveučilišta u Zadru glavni organizatori su Odjel za psihologiju i studentsko savjetovalište, ali tu nam zapravo sudjeluje i udruga psihologije Kasper, studenata psihologije Kasper, još 2 sveučilišna odjela, odnosno psihologije sa još 2 sveučilišna odjela, Odjela za izobrazbu učitelja i odgojitelja i Odjela za nastavničke studije u Gospiću. Imamo sudjelovanje i Zavoda za javno zdravstvo, dakle imamo puno sudionika. Radi se o različitim predavanjima i radionicama koje provode naši studenti i nastavnici, dakle i po školama i o javnim predavanjima. Dakle, imamo niz stvarno različitih aktivnosti, jedan bogat program. Da, i uvijek jako zanimljive teme. Ove godine je nešto drugačiji koncept. Čini mi se tjedan se proširio na 3 tjedna. Da. Ove godine je ovaj službeni tjedan psihologije koji dakle ide od 20. do 26. pa baš kad su školski praznici. Stoga smo mi na sveučilištu odlučili imati 3 tjedna psihologije, dakle zauzeti onaj tjedan prije i onaj tjedan poslije. Budući da se puno naših prigodnih aktivnosti odvija upravo u školama. Često nas zapravo i škole zovu jer teme koje psihologija pokriva su uistinu mnogobrojne. Dakle, škole nas često zovu i naši studenti i nastavnici često i izvan tjedna psihologije idu u škole sa nekakvim prigodnim aktivnostima, pa je to možda malo naglašeno još u ovom tjednu, odnosno ova 3 tjedna. Mm-hmm. Tako ćemo u školama zapravo i u jednom vrtiću imati zapravo čitav niz radionica na temu emocija, emocionalne regulacije, ispitnog stresa, anksioznosti, suočavanja sa različitim izvorima stresa kod učenika. Možda da posebno naglasim ovaj program očuvanja mentalnog zdravlja koji provodi naša udruga studenata psihologije Kasper. Dakle, oni imaju set od 4 radionice u školama gdje su prigodne teme vezane za taj uzrast, dakle virtualni svijet, ovisnosti o društvenim mrežama, poremećaj anksioznosti i slično. Dakle, ove zatvorene aktivnosti u školama i vrtićima idu tjedan prije i tjedan nakon, a u otvorenom, u pravom tjednu psihologije imamo otvorene aktivnosti za Za svih. Mm-hmm. Čini mi se da djeca, oprostite, i mladi u školama jako dobro reagiraju, da vole slušati. Malo je to njima izvan nastave, nešto što ih se stvarno direktno tiče, čini mi se da sudjeluju onako. Da, reakcije iz škola su uglavnom jako pozitivne. Učenici jako dobro reagiraju na takav tip radionica. A osim toga, moram naglasiti da smo pripremili za roditelje 2 radionice, odnosno predavanja. Radi se o
razumijevanju emocija kod djece i empatičkom reflektiranju kao podršci razvoju. Zašto te teme? Zapravo i roditelji jako često se pitaju kako pravilno odgajati djecu, kako suzbiti neka neželjena ponašanja, i ove radionice za roditelje školske i predškolske djece su zapravo nekako idu u smislu jačanja roditeljskih kompetencija, dakle pomoći roditeljima da pomognu svojoj djeci regulirati negativne emocije. Tako da će na ovim predavanjima, odnosno radionicama, predavačice ponuditi nekakav set alata samim roditeljima. Odlično. Empatičko reflektiranje, postavljanje granica, dakle jako, jako važni alati koji su današnjim roditeljima jako potrebni. Današnje generacije i roditelja možda malo lakše traže pomoć nego one prijašnje i sve te stručne savjete koje su na raspolaganju, ali opet nekako živote odnese, ne stigneš možda i otići i dogovoriti i privatno i platiti možda. Ovako imaš jednu lijepu radionicu koju vi organizirate, treba iskoristiti. Tako je. Ja bih možda još samo naglasila vezano za ovaj 16. tjedan psihologije. On ide pod geslom čuvajmo zdravlje, odnosno čuvajmo mentalno zdravlje. Pa bi malo apelirala na javnost da je mentalno zdravlje dio ukupnog zdravlja. Dakle, Svjetska zdravstvena organizacija definira zdravlje kao stanje potpune i psihičke i tjelesne i društvene dobrobiti. Dakle, mentalno zdravlje nije samo odsustvo poremećaja, nego jedno stanje u kojem pojedinac zapravo može ostvarivati svoje potencijale, može se normalno nositi sa svakodnevnim stresorima, raditi produktivno, doprinositi zajednici. Dakle, jedno optimalno stanje koje nam je svima važno. Tako da se malo suzbije one neke predrasude koje postoje u javnosti vezano za ove teme. Pomoć psihologa samo onaj koji je teško bolestan. Svima nam to dobro dođe. Evo, u samom tjednu psihologije imate stvarno zanimljivih tema na različitim mjestima, različiti predavači. Evo, počinje sa 20. veljače Q&A, znači questions and answers, to jest pitanja i odgovori sa psihologinjama. Otvoreno je za širu javnost, evo da vidim samo gdje će to biti. Aha, u kampusu, knjižnica na novom kampusu. 20. veljače u 14 sati, evo možete nam malo pobliže. Dobro, izvoditelji ove radionice su naše psihologinje iz studentskog savjetovališta, Ivana Sučić-Šantek i Severina Mamić. I zapravo koncept je, kao što sam naslov kaže, dobivanje odgovora od psihologinja. Koji su to odgovori, koja su ta pitanja? Zapravo, mnogi se ljudi pitaju, kao što ste vi sami rekli, kad je problem dovoljno velik da treba potražiti pomoć. Neki bi se možda htjeli prijaviti na proces psihološkog savjetovanja, ali ne znaju kako to izgleda, kako izgleda proces prijave, kome se javiti, kako, što mogu uopće očekivati, kakve savjete, šta je to savjetovanje i slično. I uglavnom psihologinje pozivaju na ovu radionicu sa geslom pričajmo zajedno o mentalnom zdravlju, dođite i pitajte nas, ne postoje pogrešna pitanja. Dakle, prvenstveno je namijenjeno studentima, ali i svima drugima zainteresiranim, kako su oni prije svega studentsko savjetovalište. Jasno. Evo sljedeća aktivnost, ko, kada, kako i zašto mari za pravednost, stručno predavanje povodom Svjetskog dana socijalne pravde. Isti dan, 20. veljače, u Svečanoj dvorani Sveučilišta u Zadru, 18 sati. Dakle, predavačica nam je izvanredna profesorica doktorica znanosti Vera Čubeladorić sa Odjela za psihologiju. Zašto to predavanje, zašto taj datum? Zato što se zapravo 20. veljače obilježava Svjetski dan socijalne pravde. I to je prigoda da se upravo taj dan i u tjednu psihologije iznesu neke rezultati mnogih psihologijskih istraživanja, a koji se tiču socijalne pravde ili socijalne nepravde. Dakle, ovdje su nam pozvani prije svega psiholozi i drugi stručnjaci, ali je namijenjeno i svima zainteresiranim. Dakle, svi su dobrodošli na ovo predavanje. Mislim da ne moram previše isticati važnost teme socijalne pravde. Da. Dakle, svi smo pozvani graditi jedno socijalno pravednije društvo gdje svi imamo jednaka prava, jednake mogućnosti za razvoj i ostvarivanje svojih potencijala, gdje svi možemo jednako ravnopravno sudjelovati u svim aspektima
života. U ovom predavanju će se dakle iznijeti što je socijalna pravda, koji su njezini aspekti, kako ljudi prosuđuju o pravednosti, jer tu postoje razlike. Ja imam možda drugačija razmišljanja o vas o tome što je pravedno. Mm-hmm. A naslov je tko, kada, kako i zašto Mari za pravednost zapravo podvlači ono da će zapravo fokus ovog predavanja biti upravo na individualnim razlikama. Dakle, ljudi različito reagiraju na nepravdu i govorit će se nadalje i o tome koliko je percepcija pravednosti ili nepravednosti važna za naše mentalno zdravlje i dobrobit. Dakle, koje su implikacije ove percepcije pravde u društvu. Vjerojatno drugačije tumače dok se njima nešto tako ne dogodi, pa onda se to promijeni. Čućemo više na predavanju. Tako je, da. Neka stručnjaci o tome govore, ja neću. Evo još super tema. Kuda sa stresom? Moje tu iza fotelje. Moje ostao vani za kapije. Ispred se ostavim, bravo. Dakle, kuda sa stresom, radionica koju izvode izvanredna profesorica doktorica znanosti Marina Nekić s našeg odjela i Severina Magmić, magistra psihologinje iz studentskog savjetovališta. Ova radionica nam je namijenjena opet studentima, ali i svim zainteresiranima. Podaci studentskog savjetovališta kažu da nekih preko 90% studenata u nekom periodu studija nailaze na stres, nailaze na napetost, osobito u onim početnim fazama prilagodbe na studij. Zapravo, ova radionica je namijenjena pomoći studentima kako da se bolje nose sa stresom. Jer znate i sami, stres je sve prisutan u našim životima i nije poanta ne nailaziti na stres, na stresore, nego se naučiti uspješno suočavati sa stresorima. Dakle, što se studentske populacije tiče, ajmo reći, neki najučestaliji izvori stresa u akademskom okruženju su strah od neuspjeha, ispitna anksioznost, gubitak motivacije, ali tu su i stresori iz privatnog, obiteljskog i drugog okruženja. Evo opet o roditeljima. Nije lako biti roditelj. Usponi i padovi, svakodnevni izazovi roditelja. Što dovodi do osjećaja sagorijevanja u roditeljskoj ulozi? Mm-hmm. To je isto zanimljivo. Zanimljivo predavanje u Gradskoj knjižnici Biograd u srijedu 22. veljače. Dakle, naša predavačica, izvanredna profesorica, doktorica znanosti Ivana Macuka sa odjela za psihologiju. Jako bitna tema danas. Većina roditelja će se složiti s tim da nam je roditeljska uloga najdragocjenija u životu, ali ujedno i jako zahtjevna, često jako i izazovna. I današnji roditelji često ističu neke specifične izazove koje nije bilo u naša nekadašnja vremena. Možemo spomenuti ovu suvremenu tehnologiju na kojoj nam djeca stalno vise, promjene u obiteljskoj strukturi, jedan poljuljan osjećaj vrijednosti u društvu u kojem živimo itd. itd. da ih ne nabrajam. Zapravo fokus ovog predavanja će biti i na nekim novim trendovima koji se primjećuju kod roditelja. Recimo intenzivno roditeljstvo, prezaštićivanje djece. Nadalje, govorit će se o stresu u roditeljskoj ulozi koji je često potaknut roditeljskim perfekcionizmom. Fokus predavanja će biti na tome kako stres u roditeljskoj ulozi može dovesti do sagorijevanja u roditeljskoj ulozi. Profesorica će ujedno i predstaviti rezultate svojih istraživanja na tu temu. Dakle, jako važna tema, namijenjena široj javnosti, svi koji su u mogućnosti, svakako apeliram da dođu poslušati na predavanje, spoje sa kavom u Biogradu. Da. Mali izletić. Ugodno s korisnim. Evo, kad ste spomenuli novu tehnologiju, u sljedećoj temi sigurno isto važna stvar. Mala škola prevencije seksualnog nasilja. Isto sa društvenim mrežama i WhatsApp grupama i slično, i to seksualno nasilje dobiva neke nove oblike kojima trebamo doskočiti. Tako je. Dakle, predavači ovog predavanja su docentica Arta Dovda i Krešimir Prijatelj, magistar psihologije. Dakle, njih dvoje mojih kolega sa odjela za psihologiju i Ela Selak
Bagarić, psihologinja klinička iz Zagreba. Dakle, mala škola prevencije seksualnog nasilja. Cilj ove male škole, kako su je oni nazvali, je zapravo osvijestiti društvo na prisutnost seksualnog nasilja u našem, dakle, u našoj zajednici i zapravo uputiti u načine traženja pomoći kod sumnje u seksualno nasilje. Predavači su u opisu ove radionice, odnosno interaktivnog predavanja, iznijeli alarmantne zapravo podatke. Kažu da gotovo svaka treća žena i svaki šesti muškarac nekad tijekom života doživi neki oblik seksualnog nasilja, a da su brojke u realnosti zapravo puno veće, tamnije, jer na svako prijavljeno nasilje seksualno dolazi 15 do 20 neprijavljenih. I oni će u ovom predavanju zapravo se najviše fokusirati na razloge neprijavljivanja seksualnog nasilja koji su i dalje vezani za stigmatiziranje žrtve, strah od društvene osude. Dakle, jedna jako, jako važna tema. Konačno i govorimo više o tome i detektirali smo što je sve nasilje. Da, nije da. Ono samo da. Ono krajnje puno, i najgore, puno nego oblika, puno oblika. Da. Evo, zanimljiva ženska tema, predmenstrualni sindrom i procesiranje emocija. Tako je, ovdje pod mentorstvom mog kolege sa Odjela za psihologiju Kristijana Žibrata, naše studentice psihologije Korina Miličević, Nika Tokić i Kate Musa će zapravo imati radionicu na temu predmenstrualnog sindroma, gdje će zapravo u nekom uvodnom dijelu govoriti o tome što je predmenstrualni sindrom, koja je njegova fiziološka osnova, kako se klinički dijagnosticira i slično. A fokus ove radionice će zapravo biti na emocijama, dakle kolika je učestalost negativnih emocija u PMS-u, stresa, anksioznosti, depresivnosti. Iznijeće podatke i o tome koliki je broj samoubojstava u predmenstrualnoj fazi ciklusa. A ono zbog čega bi svakako pozvala, što ste rekli, i žene, ali i muškarce, je što će i dati nekakve praktične savjete za lakši PMS. A nije čokoladica? Ne znam. Treba doći poslušati. Baš tako. I evo za kraj, zadnja tema, 24. veljače u 17 sati u Code Hubu, kako zdravo nabildati samopoštovanje. Evo, čini mi se da nam je i ovo svima potrebno. Ovdje nam je izvoditelj opet Kristijan Žibrat, magister psihologije sa Odjela za psihologiju i on zgodno kaže da kao što vježbanjem jačamo naše mišiće, dakle tijelo vježbom, da postoji nekakve psihološke aktivnosti kojima možemo jačati samopoštovanje. A samopoštovanje nam je stvarno jako važno za naše mentalno zdravlje, za našu motivaciju, za rad, za jednu opću dobrobit. Dakle, u ovom predavanju, odnosno radionici, Kristijan će govoriti o razvoju samopoštovanja tijekom života, o tome koja je uloga ranih iskustava u razvoju samopoštovanja, ali možda najvažnije imat će nekakve praktične aktivnosti kako jačati samopoštovanje, kako zapravo smanjiti ona naša negativna uvjerenja, kako se nositi sa negativnom, sa kritikom i od strane drugih i samokritikom, tako da svakako pozivam sve zainteresirane da dođu i na ovu radionicu. Vi nama poklanjate vrlo korisna predavanja, tako da ja vjerujem da će se ljudi odazvati. Evo, gdje mogu oni potražiti program pa ovako iz dana u dana pratiti? Dakle, program je objavljen na sveučilišnim stranicama, na stranicama Odjela za psihologiju i studentskog savjetovališta. Oni koji su na društvenim mrežama naći će ga i na Facebooku studentskog savjetovališta i Odjela za psihologiju. Ako imaju bilo koja dodatna pitanja, dakle sve jasno piše, ali bilo koja dodatna pitanja neka se slobodno obrate, bilo direktno na instituciju, bilo preko društvenih mreža. Evo, moram samo još za kraj reći da je to dobro imati za nas građane, ali čini mi se studentima jako dobro dođe, imaju i priliku oni sudjelovati i javno progovoriti možda o nekim škakljivijim temama. To im je super za gradnju i sebe kao možda terapeuta jednog dana. Naš suorganizator studentsko savjetovalište stvarno puno radi po ovom pitanju i mi kao Odjel za psihologiju naravno. Meni je drago zbog naših studenta
studenta također što izlaze vani raditi radionice jer i oni steknu jedno vrijedno iskustvo kako je to direktno raditi sa učenicima. Dakle, kad im je lakše, kad im je teže održati radionicu u školi pred učenicima, ali im je vrijedno iskustvo za dalje. Ono kako se kaže, sve to ide u rok službe. Tako je. Ana, hvala vam puno. Mi ćemo svakako popratiti vaše aktivnosti i hvala na gostovanju. Hvala vama na pozivu.